ću ti izlati te bijela vila, što si snagom i ljepotom mnoge oči zadivila. Podignuta u tom kršu djevukovi gladni vijuđe, orlovi ustijene svoje male ptiće krio. Okleono polijeću ja talakih sokolova, gdje grak tanje odliježe gavranova i orlova. Gdje borova slušam je, kuđe planinska raste trava, na kamenu gdje se tvrdo dosta puta tanko spava. Gdje kubure vatru krešu i pale se na kremenje, tu se vazda cijenilo čast, junaštvo i poštenje. Gdje često suva munja kreše vatru u oblake, gdje rađaju crnogorke dobre ljude i junake. Gdje je ljudska vjekovima krv kapala na kamenu, ko je mogo dokazati da je takvu imao ženu? Naše puni džofer dara, umjela si prkositi, znala si se muški sveti i znala si nježna biti. U svom domu siromašnom podignuta njegovana, vjere na svome rodnom kršu, na poštenje vaspitana. Pate ne dam zaboravu, moja dična crnogorko, tvoje divno stasi lice, hiko, plamen divno oko. Sjećam te se od povoja pa do poroznih tvojih dana, i kako si vaspitana i kako si odgojena. Još mi stoje u sjećanje tvoja divna kosa smeđa, još kada je pustić čaše niz široka tvoja leđa. Pa kad šćaše zapjevati u aluzicu rosama, a odjekne niz uvale divno zvono na ovcama. Pa kad tvoja divna pjesma odjekuje niz planinu, pod jelove sjedim grane i topim se u milinu. Pa još kapu kad nakriviš, na te zubu ni jaketa, a njedra ti tvoja krasna zakitila dva cvijeta. Pa ja ne znam šta je ljepše, divna nošnja ili lice, ili dva oka, dva vilđana što skrivaju trepavice. U kolu sam gledao te kad raširiš ruke dvije, iz čela bih redrom rekao da ti jarko sunce grije. Pa kad cvekne i zatrese sitan đerda na prsima i bijelo grlo sine,
šta od toga ljepše imam. Rumena ti dva obraza, tvoja buke zrele dvije, a nabrekla njedra bujna, bijela tanka smila krije. Prirodom ti bijelo lice, bez pudera i karmina, sa jomužom uvivano i cvijetom sa planina. Sjećaš li se kad ti pjevah, oj djevojko dušo moja, pjevo sam te i pitao, čim miriš u njedra tvoja. Ili ružom ili neranđom, ili dunjom dubrovačkom, ili smiljem ili bosinjem, ili dušom djevojačkom. I ne dam te zaboravu, tako divnu, tako milu, odgojenu bez dušeka na majčinom čistom krilu. Gledao sam te dosta puta u crninu umotanu, kako braću milu žališ, a u srcu skrivaš ranu. Znam, umiješ da se svetiš smrti krutoj, da prkosiš, na dušmana bije skališ, ko da muško srce nosiš. Na pleći ti obravnica, ti ideš po bojištu, gdje zaviti rane treba, gdje junaci pomoćiš tu. Stizala si na Grahovac, na dovuči presjeku, gledo sam te bojištima, 300 puta u vijeku. Preko Visa širokoga Taraboša i Brvice, prokletoga skadra grada, e i krvave bregalnice. Gazila si bojnom njivom, gledo sam te prorumije, komovima gdje se šetaš, gdje prelaziš prokletije. Gledao te sa oružjem u rovove međunake, pa da mogu, sestro mila, digo bih te u oblake. Zvijezdama okitio naš ponose kroz vremena, pa neka ti trajno stoji još i ova uspomena. I ne dajmo zaboravu tvoje patnje, muke gorke, narašta i neka znadu, ej šta su bile stare